U vijestima u pola sedam pogledajte. Šta za međunarodni praznik rada koji se dočekuje u vrijeme epidemije koronavirusa poručuju i sindikate i vlade i kako se 1. maj ove godine obilježava u svijetu. Kako rade crnogorski sudovi od početka epidemije? Na koji način funkcioniše jedini granični prelaz između Crne Gore i Bosne i Hercegovine od kada je počela epidemija? Više u vijestima u pola sedam.